Mi smo se domislili, dakle, vrlo brzo smo se dogovorili u oporbi, nije bilo teško dogovoriti nacrt ovog odluke o osnivanju istražnog povjerenstva, glancaju se završni detalji, idući tjedan ćemo izaći s tim nacrtom i evo, uvjeren sam da će Hrvatska demokratska zajednica podržati osnivanje tog povjerenstva, jer ne vidim načina kako bi mogli to obstruirati. Isto tako, siguran sam da će premijer sa radošću odgovarati na pitanje pred tim povjerenstvom, do duše, kada bi mu ja postavio pitanje, ne bi baš bio ushićen, bile su nekakve drugačije reakcije u pitanju, ali nadam se da će ovaj put biti nešto mirniji. A što se tiče ovih ostalih, ne znam na koga mislim, na predsjednika države možda, mi ćemo svakako ispitati predsjednika države, dakle nitko neće biti pošteđen, svi će morati odgovoriti na pitanje na koji način je izvršna vlast kroz sve ove godine utjecala na neovisne institucije. Što biste konkretno pitali premijera, a što predsjednika? Rekli ste sami da kada vi budete postavljali pitanje da njemu neće biti izgovor. Pa ja ga čak ne moram ništa ni pitati, ja ću mu predočiti dokaze da je utjecao na rad DORH-a. Imam i... Kako? Utjecao je znači izravno na rad DORH-a, na odbačaj određenih kaznenih prijava gdje je evidentno da se radi o protupravnim radnjama. Što je radio? Nazvao glavnog državnog odvjetnika i rekao... Pa je li ga nazvao ili se s njim našao, ali je svakako ovdje iz Sabora poslao poruku da se ta kaznena prijava odbaci, iako su svi dokazi tu da se radi o protupravnom radnju. Konkretno na koji slučaj mislite? Mislim na protupravno trošenje novca u našim veleposlanstvima. Zašto bi Andreju Plakoviću bilo u interesu da se to skrije? Pa štiti ljude koji su na pozicijama i koji je onda još nagradio nakon svega toga još lukrativnijim pozicijama. A šta bi Milanović pitao predsjednika? Pa Milanović bi pitao kako to da je on znao sve o policijskim istragama koje su se vodile u to vrijeme, dok ministar unutarnjih poslova tvrdi da ga je obavještavao samo nakon završetka tih policijskih istraga. I je li zapravo smio uopće toliko znati kao premijer?